Uspješna žena je ona žena koja je postigla nešto svojim znanjem i radom. Jedna je od poruka danas upućenih na konferenciji žene u poslovnom svijetu. Činjenica je da je muškaraca u poslovnom i političkom svijetu znatno veći broj, no zašto je to tako? Vjerovatno jednim dijelom da i žene odustaju, da se boje ili slično, a drugim dijelom nekako izgleda svi potenciraju uspješne muškarce, a ne neuspješne žene. I upravo je to razlog današnje konferencije, dati priliku ženama da prezentiraju svoje iskustva te probleme s kojima su se suočavale na svojim poslovnim i privatnim stazama. I dati priliku mladima na početku njihove karijere je, poručuju sugovornice, iznimno važno. Na tomu je zahvalna žena koja je danas na čelu jedne od uspješnih domaćih tvrtki. Uglavnom sam radila sa kolegama koji su mi u najvećem broju slučajeva bili šefovi. Nisam osjećala se kao neravnopravan član tima. Osjećala sam poštovanje i respekt s njihove strane i davali su mi priliku. Dakle, jako je važno u tom profesionalnom putu da vam netko da priliku, da vam otvori vrat, da vam da mogućnost da pokažete što znate. Jedan od najvećih problema jeste nezaposlenost. Prema statističkim podacima u Bosni i Hercegovini znatno je više nezaposlenih žena od muškaraca. Kod žena mogli bi reći u ovom vremenu jedan možda od najvećih problema je ta nezaposlenost. Odnosno majke koje nemaju pravo na porodiljni dopust pa samim time ne mogu ni raditi. Majke koje su ostale bez posla samo zato što su majke. Voditi domaćinstvo, odgajati djecu i biti majka također ženu čine uspješnom, poručile su sugovornice. Za svaki uspjeh na kojem god polju bitno je biti hrabar, ustrajan i neustrašiv, zaključuju uspješne poslovne žene.